Bien, tout le monde m'entend. Dobro, da li me svi čuju? Da li su spremne prevodilačke kabine? Gospođo Peterson ili gospodine Točilovski, ne znam tko će se javiti u ime tužilaštva. 17. februara 1998. odnosno danas, vi ste uputili zahtjev u postupku protiv Milana Simića i Miroslava Tadića. Zahtjev se odnosi na odobravanje zaštite svjedoka i žrtava. Ovaj zahtjev je predat obrani kada? Yes, Mr. President, we provided. Da, gospodine predsjedniče, dali smo kopiju prije nego što je započela rasprava danas. U redu. Dakle, sada možemo čuti komentare, kratke komentare o vašem zahtjevu, a zatim ćemo saslušati obranu i vidjeti kakve ona primjedbe ima po ovom pitanju i potom ćemo donijeti našu odluku. Gospođo Patterson, izvolite. Hvala vam, gospodine predsjedniče. Podnesak govori sam za sebe i želja bih skrenuti pažnju suda na paragraf 2 u kojem objašnjavamo da zbog jednog ranijeg incidenta s kojim smo imali iskustva sa branjenikom Tadićem, što se tiče povjerljivosti informacije o identitetu svjedoka, mi imamo posebnu zabrinutost da bi se pitanja povjerljivosti mogla pojaviti i u toku ovog postupka. I zbog toga želimo podnijeti ovaj podnesak i od samog početka, od prvog dana imati nalog u vezi toga, tako da možemo biti sigurni da svi dokumenti koji se daju odbrani ostanu povjerljivi i da neće biti otkriveni javnosti ili nekome van tima odbrane. Nemam nikakve daljnje komentare. Vous, peut-être vous ne souhaitez pas. Mi možda ne želite javno govoriti o tom incidentu. Kao prvo, da li ima bilo kakve krvne veze između, budući da ste vi sami spomenuli suđenje protiv Duška Tadića, da li postoji neka krvna veza između dva Tadića? Rodbinska veza, gospodine Pisareviću? Gospodine predsjedniče, ne postoji nikakva krvna veza između Tadić Dušana i gospodina Tadić Miroslava. Hvala. Gospođo Patterson, bez otkrivanja povjerljivih detalja, da li nam možete reći kakva vrsta incidenta vas je dovela do toga da napravite ovakav veliki zahtjev? Da, gospodine predsjedniče, kao što sam objasnila u podnesku kojeg sam dala sudu i o čemu je govorio i samo gospodin Tadić, 1996. optužen je gospodin Tadić, stupio je u vezu sa tužilaštvom, telefonom i sa odobrenjem njegovog branitelja. Mi smo imali niz od dva ili tri telefonska razgovora u kojima smo govorili o optužbama protiv njega i drugim stvarima. Za vrijeme tog razgovora gospodin Tadić informirao nas je da u svom posjedu ima kopiju izjave svjedoka koju je tužilaštvo dalo odbrani u predmetu Dušana Tadića. A kako je to došlo u posjed gospodina Tadića, to je nas interesiralo. Tražili smo od optuženoga i njegovog branioca da to objasne, a oni su to odbili učiniti. Nepotrebno je reći da nas je taj incident prilično uznemirio, ne samo zato jer se radi o potencijalnom svjedoku u ovom predmetu, nego i zato jer očito odražava da povjerljivost svjedoka nije bila poštovana u predmetu Tadić. Mislimo da je bilo važno da odmah na početku odbrani damo do znanja da takvi incidenti neće biti prihvatljivi u budućnosti i da se povjerljivost svog otkrivenog materijala mora poštovati od strane svih strana na sudu. Hvala vam. La défense. Obrana, da li obrana ima nešto za reći? Da, hvala vam gospodine predsjedniče što nam dajete priliku da objasnimo ovu situaciju. Povodom podneska zastupnika optužbe, mi smo iz Šamca. U postupku koji je vođen
protiv gospodina Dušana Tadića, pojavili su se svjedoci koji su isto tako iz Šamca. Inače, suđenje Dušanu Tadiću pobudilo je znatiželju svih građana Republike Srpske, a posebno nas iz Šamca, jer su se kao svjedoci optužbe pojavili naši sugrađani. Taj postupak mi smo pratili sa posebnom pažnjom. Da vam odmah kažem da smo cjelokupno suđenje i svjedočenja snimili na videokasete, jer je televizija Bosne i Hercegovine to prenosila. Mi ne znamo da su i ko su svjedoci u našem postupku. Ali znamo šta su svjedoci u postupku gospodina Dušana Tadića, i to prije svega Dragan Lukač, Sulejman Tihić, kazali. Čak šta više, objavljene su i nekoliko knjiga gospodina Dragana Lukača koje mi imamo i koje smo mi svi čitali. I nikakva tajna nije šta je svjedok Lukač rekao. Mi to znamo, mi to imamo napisano, posle smo s kasete skinuli taj tekst. Ako se je taj tekst podudario sa tekstom koji tužilaštvo ima, mi zaista, da li je sklop tih rečenica i misli isti, mi zaista ne znamo. Mi jesmo razgovarali sa kancelarijom tužioca od 96. godine i ne vidim sad u čemu bi bila ta povrijeđena ta tajnost ili ugroženi svjedoci. Kad gospodin Lukač u svojoj knjigi, koja se zove Šamac, grad, logor, sve što je rekao ovdje pred ovim tribunalom je ponovio. Zbog toga svega mi smatramo da ovakav zahtjev od strane tužioca treba odbiti. Jer on zaista nema nikakve svrhe. Mi znamo, a ako su ti ljudi svjedoci i u našem postupku, mi očekujemo da će oni kazati to isto. I mislim da razumijete nas zašto smo mi sa tom i tolikom pažnjom pratili to suđenje i njihove iskaze. Toliko hvala vam. Ako nema drugih primjedbi, vijeće će se povući do 16:30 kako bi raspravilo o ovom pitanju. Prekidamo raspravu. Arise. Molimo, ustanite. Arise for your... Molimo, ustanite.
L'audience est reprise, asseyez-vous. Nastavljamo s raspravom, izvolite sjesti. La chambre. Vijeće odlučuje po pitanju zahtjeva tužilaštva datirano današnjim datumom i nalaže da tužilaštvo optuženi i zastupnici obrane javno ne objavljuju identitet svjedoka niti imena koja bi se mogla navoditi. Dakle, preuzet ćemo ono što je odlučeno i u drugim instancama, znači tužilaštvo će voditi zapisnik s imenima, prezimenima, adresama svjedoka, dat će taj registar vijeću svaki puta kada vijeće to zatraži. Gospodine sekretaru, ja nemam ovdje odluku, ona će kasnije biti stavljena na papir, sutra ću je potpisati zajedno sa sucem Rodriguezom. A zatim, kao što smo i prije radili, nalažemo da i tužilaštva i obrana daju instrukcije da sve osobe koje prime kopije izjava da ih dalje ne šire, jer inače bi to predstavljalo uvredu suda. Još dvije riječi. Pri ovoj odluci nismo se temeljili samo na argumentima tužilaštva. Vijeće, naime, smatra da se može iz onoga što se dogodilo za vrijeme suđenja Tadiću zaključiti da može doći do toga da procure neke informacije. Međutim, naše rasprave su javne i prema tome to ne bi bio dovoljan argument za našu odluku. Stoga, mi smatramo da budući da mi nemamo policijske snage na našem raspolaganju, smatramo da ovo ulazi u okvir članka 22 statuta suda koji govori o zaštiti svjedoka. I prema tome ova obveza stoji i na tužilaštvu i na obrani. Sutra ujutro možete dobiti pismenu verziju ove odluke. Rasprava je završena. Molimo, ustanite.